sam Karolina Šober, specijalist za komunikacije i scenska umjetnica. Prije dva tjedna u talijanskoj produkciji Kiss Me Kate musicala je zapravo moj debi na sceni u Riječkom kazalištu, iako u baš u produkciji, ako sam već nastupala u koncertnim verzijama. Međutim, jako me veseli jer dogodila se nekako prirodno i kao da je bilo neminovno da ću prije ili kasnije završiti na ovoj sceni, osjećala sam to cijeli život. Naime, iz iste lože s koje su moji roditelji mene gledali na premijeri, ja sam njih gledala cijeli svoj život, i mamu, i oca, i ujaka, i bratiće, jednostavno, na sreću ili na žalost, kroz cijelu obitelj generacijama se proteže ta jedna umjetnička crta i bilo je suđeno da bez obzira na poslovne avanture i karijerne putove koje imam paralelno, bilo je neizvjesno da ću završiti na sceni, tako da. Cijela pandemija zapravo je omogućila remote working, znači rad izvan ureda. Ja radim za NATO kao vanjski suradnik za strateške komunikacije i već dugi niz godina i uglavnom je moja pozicija bila u Hagu. Međutim, ove godine, prošle godine, to se sve promijenilo i radila sam iz Afrike i Europe i od svugdje. Tako da ta mogućnost mi je dala fleksibilnost da se uključim u jedan projekt koji nije u Hagu, jasno, a obzirom da smo imali tjedan dana priprema tih proba, mogu reći da jedna velika disciplina i organiziranost kalendara mi je dopustila da ishendlam obje stvari na nekakav produktivan način. Jedno ne bi bilo moguće bez drugog, eto. Mislim, čak par dana prije premijere talijanske produkcije Kiss Me Kate smo baš imali pod vodstvom moje majke, prvakinje Olge Šober, masterclass koji je organiziran u foajeu kazališta na dopuštenje intendanta. Jedan veliki uspjeh isto, jedan predivan koncert gdje svake godine se okupljaju mladi i ambiciozni pjevači. Tako da, ja se nadam da ovo je tek početak jedne predivne suradnje s mojim rodnim kazalištem, s kazalištem na koje sam stupila dok sam još bila fetus. A tek onda cijeli život, evo, iza scene, gledajući scenu i ovaj put na sceni, tako da ne mogu se osjećati ispunjenije i više povezana s ovim kazalištem nego što sam bila ovaj mjesec. Put u Maroku sam bila, tako je, ovog siječnja. Opustila sam se u tu avanturu vjerujući da ću se zadržati mjesec dana, ne više. Međutim, spletom okolnosti, između ostalog i kraljevom odredbom da ne postoje letovi izvan Maroka prema Europi, ostala sam u Maroku punih 5 mjeseci i sklopila fantastična prijateljstva s ljudima koji su se iz istog, na isti način zatekli tamo i spletom okolnosti ostali. To je jedna toliko vibrirajuća scena mladih ljudi, željnih, kreativnih postignuća, novih vidika, emancipacije žena u tim prostorima koja je zaista zanimljiva. I da, jednog zanimljivog jet seta francuskog i britanskog koji se isto tamo našao, svi posjeduju tamo nekretnine i ajmo reći da se na neki način sakrili u Maroku. Tako da, u odsutstvu turista, pogotovo tokom Ramazana, cijeli Marok se čini oko jedno veliko igralište. Za početak, ne moramo ići daleko strateški 5 godina, ali zasigurno što se tiče umjetnosti nastavljam, ako ništa drugo, onda sa
vlastitim projektima, tipa Opera in Jeans, mislim da smo pričali o tome, bilo u jednom trenutku gdje predstavljam operu na zanimljiv način kroz najpoznatije arije i bilo kakve druge oblike scenske pojave gdje angažiram publiku u procesu. To definitivno nastavljam čim COVID opusti, a ostalo, vjerojatno znate i sami, mislim, u mom poslu kao komunikator i odnosi s javnošću, prilike su beskrajne, nastavljam suradnju sa NATO-om i Agencijom za komunikacije i informacije u Briselu i u Hagu. Tako da, evo, svijet je prepun mogućnosti i jedva čekam što će se drugo otvoriti. Ono što je moj princip djelovanja je, kaži da, shvati kako ćeš to učiniti kasnije i uživaj u procesu.